pozvoni za točan odgovor, tako smo nazvali ovu igru. Ana versus Sandro, vidjet ćemo ko će skupiti više bodova. Pročitamo tvrdnju, vi nam morate reći ime i prezime izvođača koji će biti s vama u Vodicama 10. lipnja. Spremni? Ajde. Niste shvatili, probajte zazvoniti da vidim kako funkcionira. Dobro, ok, čuje vas se iz daleka. Jedna od naših najpoznatijih rock skupina koja dolazi iz Županje. Ana je prva. Opća opasnost. Prvi točan odgovor. Ko u posljednjih nekoliko godina nastupa sa svojim sinom u bendu? Željko Bebek. Ana vodi, Sandro probudi se. Koja pjevačica ima neslužbeno najduže noge na CMC festivalu? Lile. Bravo, Sandro zna. Ove će godine nastupiti s bendom Crooks and Straits. Nikolina Tomljanović. Bravo. Naša dječanka. 2-2, za sad je. Djevojka s gitarom koja nas je predstavljala i na Eurosongu. Ja, Dimšić. Je. Dečko s Krka koji je pobjedio na Dori, ali nije otišao na Eurosong. Damir Keđa. Ok, izjednačenje. Jedna od naših najpoznatijih tekstopiskinja koja je jednako uspješna i u pjevačkoj karijeri. Alka Lujica. Tako je. Je, ovo sam probao. I zadnje pitanje, pazi Ana, dobro. Čekaj, stavljamo. Zadnje pitanje nosi 3 boda, pa ko točno odgovori je pobjednik, ok? Njih dvoje ove godine pjevaju u duetu. Pjesmu pored mene. Mi! Tako je! To je bravo. Ovo danje si nam jeftio. Ana je ipak pobjedila. A čuj, moramo debitanti se nešto. Ja kao ne znam, ono njih dvoje pjeve duet, ja ono nas čekaju. No. Je li vam palo na pamet da bi to Bebek mogli biti vi možda? Da, ali ja sam iskreno mislila da ne. Mislim, Bebek iz Ana ni mani. Ali evo, točno si odgovorila i bodove si skupila. Bravo, bravo. I što neko, sad s tim super. Bodovima? Ništa, sad se tebi javljamo i idemo ovoga trstu, svi trstu. Na piće na tvoj račun, okej? Okay? Tako to ide u Hrvatskoj. Tako to ide u Hrvatskoj, klasika. Sandro Bastiančić i Ana Kabolin su bili s nama. Hvala, hvala. Veselim vam Drago se u Vodicama, a onda ćemo partijati zajedno i uživati u vašoj fiesti. Može?